U studiju pozdravljam gospodina Marija Strnavića, tajnika udruge Blokirani. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Gospodina Arapović, slušali ste, kaže da je broj blokiranih u Hrvatskoj čak i manji s obzirom na prosjek Europske unije. Je li to točno? Ne možemo govoriti da je 240 tisuća blokiranih građana konačna brojka. Naravno da nije. Javnost je gotovo nije upoznata sa činjenicom da ovršne postupke u Hrvatskoj provode dvije, odnosno tri strane. Dakle, provodi ga FINA, provode ga poslodavci i provodi ga Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje. Dakle, kod FINE imamo taj podatak od 240 tisuća blokiranih građana. Međutim, koliko je blokiranih građana od strane poslodavca i od strane Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, taj podatak nemamo. Tako da, mislite da je taj broj veći? To želite reći? U svakom slučaju veći. Dakle, imali smo da se vlada hvalila da su smanjili broj blokiranih sa 100 tisuća na 240, ovi zadnji podaci koji govore. Međutim, postoje se pitanje koliko je vjerovnika zadnjim izmjenama i dopunama ovršnog zakona koji je imao onaj povlačenje iz redoslijeda naplate i tako koliko se nije naplaćivalo u posljednjih 6 mjeseci, koliko je vjerovnika izvorno sa FINE prešao na ova dva druga subjekta, HZMO, odnosno na poslodavca. Tako da ne možemo govoriti o tih 240 tisuća, on je znatno veći. Ove mjere Agencije za naplatu dugova od 1.10. evo do ožujka, koliko pomažu sugrađanima? Pa u svakom slučaju će pomoći. Dakle, ponukani smo i zadnjim onim mjerama koje je vlada donijela o zamrzavanju ovrha i ovršnih postupaka. Dakako, dali su nekakav predah građanima u vrijeme one pandemije. I to je sasvim sigurno dobra mjera za pozdraviti, kao i ova koju su donijeli Agencije za naplatu potraživanja. Mi smo, znate sami da smo surađivali sa Hrvatskom udrugom agencija. Razmjenjivali smo iskustva i ovo je jedan od plodova tih naših razmjena i iskustva i kako i na koji način pomoći blokiranim građanima. Ja? Ono što bi bilo dobro ukoliko ovaj period koji je pred nama, da možda to ljudi iskoriste za nekakav oblik da razgovaraju sa agencijama o mogućnosti nekakve naplate oprosta većeg dijela duga, kamata i svega onoga, obročne otplate toga duga, kako bi se iz toga duga izišlo. Mislim, svjedoci smo da nam dolazi kriza, kako će biti, ne znam. Jučer je guverner Hrvatske narodne banke rekao da postoji mogućnost značajne recesije, što bi ove ljude kojima je onako težak život stavilo još nepovoljni položaj. Pa na to ih upozorila Europska regulativna agencija banaka. Kad dolazi do porasta kamata na stambene kredite, na hipotekarne kredite, kad se država ne izlazi iz recesije, izlazi sporo ili ne, dakle, to se uglavnom odrazi na, kao pritisak na građane. Da. Ovršni zakon je kroz godine mijenjan preko 20 puta. Pa nažalost, da. A nikako da se donese novi ovršni zakon? Pa ne postoji volja da se donese ovršni zakon. To je ono što vaša udruga stalno zagovara. Jednostavno donesite novi ovršni novi ovršni zakon. Mi smo bili spremni surađivati. Čak smo i bili članovi radne skupine. Ja ne mogu reći da se po pitanju ovršnog zakona nije dosta napravilo, dosta naprijed. Međutim, uvijek taj fali neki završni čin da jednom završimo s tim za svakda. Pa na kraju... Što je najveći problem? Gdje je ta sporna točka? Pa sporna točka je u cijelom ovršnom zakonu. Dakle, prvo i osnovno što ja primjećujem i ono što smo ukazivali stalno, dakle, da ne postoji donja granica ispod koje se ne bi mogli vršiti ovršni postupci.
Dakle, vi u Republici Hrvatskoj, ako imate mirovinu 400 kuna, dakle, bez obzira na to, vama će ovršiti 1/3, odnosno 1/4. Ja. Dakle, drugi problem je u tome što ne postoji instrument zastare. Tako da vi jednom kad uđete u taj kad jednom budete ovršeni za nekakav iznos, jako teško ili možda nikad iz toga izaći nećete. Jednostavno ne postoji instrument zastare. Dok s druge strane, Opći porezni zakon gdje se daleko veći dugovi stvaraju. Dakle, to vidimo i po ovoj listi dužnika. Dakle, prema Općem poreznom zakonu zastara postoji. Dakle, ono što bi trebalo uvesti u ovršni zakon, trebalo bi uvesti te instrumente za zastare. Ukoliko se vidi, a stvarno se vidi da je većina tih dugova nenaplativa, to je i rekao sam ministar Marić, da je mogućnost naplate dugova trenutno koji su na FINI. Bivši, da. Da je po njihovoj procjeni ona negdje na 0,2%. Onda znate da to je praktično nenaplativo. Dakle, ono što treba stvarno vidjeti te dugove konačno razgraničiti, da se vidi ko su vjerovnici, koliko se trudio, da li je to naplativo, nije naplativo i da se jednostavno krene kroz oblik zastare, da se krenu čistiti ti stari blokirani građani. Uglavnom to su dugovi, ono što sam ja uglavnom vidio. Najmanje su tu dugovi građana. Dakle, tu su dugovi obrtnika, OPG-ovaca i tih sitnih obrta. Ja? Jer njima je obrt bio vezan za OIB vlasnika. Razumijete, ako je obrt završio u nekakvom stečaju, u nekakvoj blokadi, automatski je završio i vlasnik obrta. I dolazimo do toga da više nismo mogli jednostavno priređivati, ali evo, završili su u blokadi. Tako da o samim građanima kao fizičkim osobama je taj broj jako možda malen. Ili, samo što su i ti vlasnici građani. Da. Da, jasno. Mislim, to je, da. Ma razumijem što želite reći. Ono što je problem, koliko znam, je da bez obzira na sve ove izmjene i dopune zakona, bilo ih je... ne pamtimo. Ovršni zakon je još uvijek takav da omogućuje da troškovi ovrhe dvostruko ili trostruko znaju premašiti iznos glavnice duga, zar ne? Da, to je bilo. Sada je nešto u biti... Nešto manje, ali su ti troškovi i dalje veliki, jer pazite, morate znati da puno ljudi bilo zastupljeno u ovršnom postupku. To je nešto sad smanjeno, međutim, ti troškovi su i dalje veliki kod ovih manjih dugova, jel, kod većih možda i nisu. Ali mislim da je to u svemu tome najmanji problem. Ovršni postupak bi trebala biti zadnja instanca u tom cijelom procesu. Mi nemamo između samog postupka i ovog nemamo ništa. Nemamo proces nekakvog mirenja, nekakvog proces nagodbe, ništa. Jel? Dakle, vjerovnik i dužnik bi trebali prije toga proći kroz nekakav proces ili pred sudom ili nešto da im se da nalog da se dogovore. Ne znam, vjerovnik vjerovnik da malo popusti, dužnik. Ali tako i s nama, građanima, mislim, ne znam jesu li vama dolazila ta pisma, ali znate, ne platite nešto ili, pa čak i iz razloga poslano na krivu adresu, nešto se dogodilo, selili ste se, vama stiže pismo, pred ovrhu, ne, to je to. Ne, apsolutno da. Ali se treba vidjeti da li se, vanima vam to nije tako. Neće vas vi ćete doći pred suca. Vi ćete doći pred suda i sudac vas neće ovršiti, ali će vam reći da ćete vam platiti to na 3 puta. Da li, mislim, ja sam svjestan toga da je bilo građana, neodgovornih građana koji su izbjegavali na svaki mogući način. Međutim, tamo gdje je moguće, to treba i napraviti. Ali taj institut treba uvesti. Što, vi ste razgovarali s predsjednikom Republike svojedobno? Mislim da vas je primio.
ili predsjednica. Predsjednica. Dakle, ove mjere koje sam vam ja sad rekao, instrumenti zastare i tako, taj najmanji nevrši dio, ako se sjećate, to su bile mjere predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović koje su bile implementirane, one demografske mjere, jer smo mi smatrali da je problem blokiranih građana nekako u svezi i sa demografijom, da. Jeste li se pokušali nakon nje obratiti predsjedniku Milanoviću? Jer vidim da je u biti najviše sporan taj institut, da se ne ide odmah od nešto se dogodilo par mjeseci pa sjednu na račun, nego da se nađe taj neki period između. Koliko ja sam bila inicijativa da se sastanem sa predsjednikom Milanovićem, do duše još uvijek nismo dobili nikakav odgovor, no nismo dobili ni od premijera. Nikako simptomatično je to, evo, premijer je 6 godina na vlasti, niti jednom se nismo sastali, da smo sjeli, porazgovarali, dakle sve zainteresirane strane u ovršnom postupku, da smo sjeli, porazgovarali, da vidimo, da nađemo neka konkretna rješenja. Premijer je to na sebi svoj se način odbijao. Evo, kako je to odbio? Evo, da, to će, mi smo tražili ništa, onda smo mi to komunicirali u javnosti, onda premijer kaže da, upoznat sam, ali to će se riješiti kroz ovo ili kroz ono. Kroz izmjene ovršnog zakona. Da, onda prođe izmjene ovršnog zakona, to se ne dogovori i tu smo gdje smo. S ministrom pravosuđa suradnja? Pa gledajte, nama vrata ministarstva pravosuđa obitelji nisu bila nikad zatvorena. Međutim, ono što morate znati je da u ministarstvu pravosuđa ćete dobiti znakove odobravanja, međutim, konkretna rješenja nećete dobiti nikada. Običajno je da, rješenje ne. Razumijete, evo, činjenica je da smo mi bili i članovi radne skupine za izradu ovršnog zakona, ova koja je bila predzadnja. Dakle, sad ove zadnje izmjene dopune ovršnog zakona na kojima je radila ne znam koja radna skupina. Dakle, iz ministarstva je izišlo 27. mislim kolovoza, da su otišli na vladu i tamo su izbačene dvije odredbe, ne znamo zašto, dvije dobre odredbe. Jedna je regulirala da se kod utvrđenja postupka za ništetnost ugovora, kod slučaja vjerojatno Franak i svih ostalih, dakle da se ne može plijeniti nekretnina do okončanja postupka, to je izbačeno van. Druga odredba koja je isto bila dobra je upravo što smo govorili da je FINA trebala provoditi ovršne postupke, odnosno preuzeti i od Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje i od strane ovoga poslodavaca i da ona kao institut države da vodi ovršne postupke. Međutim, čak je i to izbačeno iz ovršnog zakona, dakle ostaje sve po starom. I koji je plan za dalje? Imate li neki plan djelovanja? Ne, iskreno da vam kažem, nemamo. Dakle, mi smo rekli, evo, ja sam došao iz poštovanja prema vašoj ovoj kući, inače smo rekli da u javnosti nećemo komunicirati više i upozoravati. Dakle, meni osobno ću vam reći, nije nikakva satisfakcija, jesam li vam rekao. To za mene nije satisfakcija. Dakle, mi smo kroz ove godine, od 2014. do sada, mislim, to je jedno ogromno iskustvo, jedno da bi znali predvidjeti što će se u budućnosti dogoditi. Dakle, ova kriza za sobom vodi isto ono što smo imali 2008. godine. Dakle, u samo 4 godine. Evo, recimo, gospođa Kosar je predala vladu Zoranu Milanoviću. Dakle, sa 22.000 blokiranih građana za 4 godine vladavine Zorana Milanovića kao premijera, dobili smo novi 300.000, tako da je on ponovo Orešković predao sa 330.000 blokiranih građana. Za vrijeme te krize mi smo imali preko 300.000 zauvijek izgubljenih radnih mjesta.
što je imalo direktnu posljedicu za pojavu ovih blokiranih građana. Sve je usko vezano, razumijete? Ova kriza mi se čini da će biti još veća i još žešća. Koliko vidimo kako se ljudi pripremaju na tu krizu, kako se države pripremaju na tu krizu, međutim, ja ne vidim u Hrvatskoj nekakvih bitnih protukriznih elemenata koje će se donijeti kako bi se taj porast blokiranih građana, odnosno uništavanja tog srednjeg sloja društva zaustavio. Dakle, ne vidimo to. Ne vidimo to i kažem, ja ne mogu biti, za razliku od premijera i od nekih vaših analitičara koji su gostovali kod vas, ja ne mogu biti optimista. Da, kaže gospodin Novotni, mislim, u jednoj recentnoj izjavi da inflacija nema veze s blokiranima. Ma kako nema veze? Evo, sad Eva vam je rekla da porast kamata, kamatnih stopa, dakle direktno i dugačak taj izlazak iz krize, direktno utječe na pritisak na građane. No? Ono što smo ponukani iz prošle krize, one što smo imali. Dakle, mi smo 13 kvartala za redom imali pad BDP-a. Tok su neki već nakon drugog ili trećeg pošli izlaziti iz krize. Dakle, mi smo imali 13 kvartala za redom. Smo imali pad BDP-a. Ja nisam optimista da sad možemo reći da ćemo sad nešto brže izići. Možda hoćemo, ali moramo biti oprezni. Temeljno pitanje je zašto se nikad nije mijenjao ovršni zakon na način na koji su to napravili, na primjer, susjedna Slovenija. Gledajte, kod te Slovenije se u biti stvara mit. Njihov je ovršni zakon čak i rigorozniji od našeg. Međutim, oni su išli obrnutim redom. Dakle, oni su išli utvrđivati zbog čega njihovi ljudi završavaju blokade. Onda su ustanovili da je uzrok mala plaća. Mala plaća i da oni ne mogu s tom plaćom plaća svoje redovne troškove. Međutim, onda je njima plaća. Morat ću vas prekinuti, gospodine Crnavić. Vama hvala na gostovanju.